Ne postoji bolja turistička, da kažemo, lokacija za izgradnju ovih velikih mega hotela, to će biti naša Antalija. Više od 20 godina od referenduma Bosna i Hercegovina još uvijek nema rješene okvirne granice. Do 1947. naša država je imala dva izlaza na more, Neum i Sutorinu. No 1947. godine šef komunističke partije Bosne i Hercegovine je poklonio Crnoj Gori Sutorinu, vrijedan izlaz na more. Na referendumu su Bosni i Hercegovini priznate avnojske granice iz 1943. godine, što znači da po svim aktima i ovaj prostor Sutorine pravno pripada našoj državi. Tu se pružaju nesagledive mogućnosti. Broj sunčanih dana, snaga vjetra, to su sve elementi održive energetike, dakle koje od Sutorine pravi jednu neviđenu destinaciju, dakle mogućnost za izgradnju hotela, jer ti veliki hoteli oni gutaju ogromne količine i vode i energije. Čitav ovaj prostor bi bio samoodrživ. Vijeće ministara je na nedavnoj sjednici utvrdilo prijedlog ugovora o državnoj granici između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, koja će na terenu biti obilježena u roku od 3 godine od stupanja na snagu ovog ugovora. Prema ovom prijedlogu državne granice, kakve sad jesu, se neće mijenjati. Ovaj potez vijeća ministara stručnjaci su nazvali veleizdajom. Test državnosti za naše sve političare. Test jednostavno da se nešto mora shvatiti. Pa ne mogu se Hrvatska i Crna Gora sporiti oko puno manje problema ili oko Piranskog zaliva, Hrvatska i Slovenija oko granice na moru, a da mi pustimo jedan prostor od preko 80 i nešto kilometara kvadratnih koji smo, kao što profesor Kauc voli reći, 40 puta veća teritorija od Monaka. Stručnjaci Bosne i Hercegovine neće odustati od Sutorine. Predsjedništvo mora ovo razumjeti, ono mora, mi ćemo vjerovatno zahtijevati da ono primi, ja bih rekao, jednu ekipu akademskih stručnjaka, da ih sasluša. Vjerujem da će nakon što sasluša argumente struke, nauke, da će predsjedništvo biti toliko razumno da odbije potpisivanje ovako sramotnog utvrđenog prijedloga. Imao sam priliku da razgovaram sa važnim tim dužnostnicima iz Crne Gore, oni nimalo ne pokazuju želje ni interese da to predaju, da kažemo, na bazi nekog dogovora, i oni su svjesni toga. Zbog toga ništa nisu ni gradili. Sutorina je aktuelna tema posljednjih dana, a što mladi ljudi znaju o tom drugom izlazu na more? Istorija je pokazala koliko je nekada teritorije pripadalo Bosni i Hercegovini. I mislim da je Sutorina jedna dobra prilika, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego da se u biti vrati, je li, ono što je nekad pripadalo ovom teritoriju. A to je jedan jako lijep izlaz na more. Ne znam, trebalo bi se potruditi da se to vrati nekako, koje je već vaše bilo. Pa ne znam, šta imamo od još malo prostora kad nam ni ovo što imamo ne valja. A na kraju krajeva, ako nešto je nama nekad pripadalo, zašto ne bi sada to ipak naše? Ukoliko novo izabrani saziv predsjedništva Bosne i Hercegovine i predstavnici Crne Gore ne nađu zadovoljavajuće rješenje po pitanju granica, dvije države bi se mogle naći pred velikim sporom koji bi zbog strateškog značaja morala rješavati međunarodna arbitraža. Prvi test za novo izabranu vlast.